svi oni koji trebaju ne mogu u realnom vremenu, odnosno odmah dobiti određene bilo pretrage, bilo usluge. Međutim, ono čemu svjedočim, da se dugo govori u Republici Hrvatskoj o navedenoj temi, bio sam i pomoćnik ministra 2,5 godine, tada smo također govorili o tome, no kako epidemija nosi svoje i kako će, vjerujem, polučiti i niz negativnih posljedica u smislu pojave drugih bolesti i patoloških stanja koji su na neki način bili zanemareni, mislimo da je s obzirom na tajming, odnosno ipak na neki način bolju epidemiološku situaciju, pravo vrijeme govoriti o listama čekanja. Međutim, ne govorimo i ne radimo o tome u ministarstvu za vrijeme moje administracije od jučer. Govorimo točnije od 8. ili 9. mjeseca kada smo pokrenuli radnu skupinu i kada smo pokrenuli pilot projekt analize lista čekanja u svim zdravstvenim ustanovama, počevši sa najvećim. Vi znate sami da smo ovakve razgovore započeli pred mjesec, mjesec i pol dana sa KBC-om Zagreb i KBC-om Sestre Milosrdnice kao najvećim zdravstvenim ustanovama u Republici Hrvatskoj i moram priznati da su rezultati iznenadili i mene. Dakle, postigli smo uređenje pitanja listi čekanja, postigli smo smanjenje broja dana na čekanje u pojedinim kategorijama, što je bio i cilj. Što znači da se može, međutim o tome se mora razgovarati i navedenu problematiku moramo aktivno rješavati. U tom kontekstu mislim da je ipak prevladala činjenica što se nalazimo u 21. stoljeću u doba informacijske tehnologije, gdje smo imali i do sada nekoliko različitih sustava koje se bave temom naručivanja, a to su vam e-naručivanje, e-liste čekanja, e-ponuda, jedinstveni kalendar naručivanja i u konačnici centralni upravljački sustav. Sve su to informatičke platforme koje su neovisno radile i ono što je moja ekipa napravila, objedinili su. Jednostavno smo tu složenu temu probali osvijetliti adekvatno. I polazimo tu od 4 parametra. Dakle, riječ je o materijalno-tehničkim uvjetima, riječ je nadalje o kadrovskim uvjetima, riječ je o organizaciji i riječ je o predviđenim potrebama hrvatskog građanstva. Kada razgolimo situaciju i dijagnosticiramo ova 4 elementa, onda imamo jasan način upravljanja listom čekanja. Upravo se nalazimo u toj fazi.